Evo nas na jednom tipičnom hrvatskom sudu. Tu je hrvatski sudac, državno subvencionirani, a ipak neovisni djelitelj pravde. Zanimljivost hrvatskog pravosuđa je to da su funkcije sudaca ponekad nasljedne u obitelji, pa to postaje i obiteljsko pravosudno gospodarstvo, takozvani OPG. Dobrodošli u Pravosuđe krivosuđe, jedini reality show za koji ćete poželjeti da ne živite u zemlji u kojoj ga snimaju. U ovom reality show, koji je istovremeno i nenagradna igra, naš tipični hrvatski sudac izreći će tri tipične hrvatske presude. Dvije su stvarne i one su pravosuđe, jedna je lažna i ona je krivosuđe. Vaš zadatak je pogoditi koja je presuda koja. Zbog izazivanja duševnih boli predsjedniku Republike Hrvatske izričem vam kaznu u iznosu od 40.000 kuna. Zbog izazivanja duševnih boli premijeru Republike Hrvatske izričem vam kaznu od 25.000 kuna. Zbog izazivanja duševnih boli sucu Vrhovnog suda izričem vam kaznu od 250.000 kuna. Koja presuda je krivosuđe, koje su pravosuđe? Vi odlučujete u komentarima.